turističku sezonu za sve turističke djelatnike. Iznimno važan događaj. Veliki broj izlagača iz segmenta prehrane, pića, sladoleda, slastica, ugostiteljske opreme, namještaja priredili su sve najbolje kako bi našim posjetiteljima nudili rješenja za sljedeću sezonu. Još jedan izuzetno važan gospodarski događaj u turističkoj presezoni. Vidimo da ove godine je rast u iznosu od 25% u broju izlagača u odnosu na prošlu godinu, što nas upućuje na činjenicu da ipak Hrvatska izlazi iz gospodarske krize nakon punih 7 godina, da su ovdje izlagači iz cijele Hrvatske, isto tako iz nekoliko okolnih država. Jako je važno uvijek staviti naglasak na proizvodnju hrane u najširem smislu, od maslinova ulja, naših vinara, suhomesnatih proizvoda i svega ostalog, jer znamo koliko ovdje bitan turizam. Nakon još jedne uspješne turističke sezone vidimo da će 2017. biti izuzetno uspješna i rekordna, a to nam pokazuje i ovaj sajam Gast na kojem imamo stvarno rekordan broj, dakle, izlagača i vrlo smo zadovoljni, i to pokazuje da je booking dobar, da je potražnja dobra i da su ljudi spremni dalje ulagati u turizam, i stoga smo mi iz turističke branše izuzetno zadovoljni, a posebno zato jer od početka podržavamo Gast. Evo, pri finalizaciji smo dogovora i sa hrvatskom firmom koja je najveći izvoznik. Pa dobro bi bilo da se Split pretvara u sajamski grad, jer su sajmovi su značajna stvar za turizam općenito i naravno za gospodarstvo. Međutim, ipak to nije slučaj, ovo su specifični sajmovi, nema veze što su u relativno kratkom periodu, dobro je da su tu. Vidimo i svi da je prošli sajam ovdje u Spaladiju Marini bio odlično posjećen, ovaj isto odlično posjećen, ista tema, slično, što nas svima skupa potvrđuje da je još jedan put turizam je iznad svega. Turizam, de facto nas turizam drži. I ovaj Gast, 22. po redu, je dokaz da je grad Split zaista na pravom mjestu u pravo vrijeme poduzeo sve da bude prava destinacija. Ono što je važno reći da je bogati degustacijski promotivni program. Degustacije vrhunskih menija restorana gastroscena Splita, koncept street food, radionice o vinima, novi okusi sladoleda, prezentacija fiša čobanca, tradicijskih jela. U svakom slučaju naši posjetitelji imat će što vidjeti, probati, kušati na sajmu.